Kada je Leonardo da Vinci prije više od 500 godina imao viziju budućih letećih strojeva u svojim teorijama letenja čovjeka, napravio više od 200 crteža i skica u kojima je pokušavao, barem teoretski, riješiti jedan od najvećih ljudskih snova. A to je let. Let poput ptice. I ovaj čovjek je bio na pravom tragu. No jeste li se ikada zapitali kako je ovaj čovjek uopće zamišljao let ljudi i pojedinaca i da li mu ikada palo na pamet kako takva aktivnost utječe na organizam čovjeka? Da li je bio upoznat sa fizičkim silama koje se pojavljuju za vrijeme ovakvog leta? Jer postoje dvije i to jako različite strane letenja. Prva je rezervirana za obične civile i relativno je ugodno iskustvo. A druga je nešto drugo. Druga je pravo letenje u kojem testirate granice stroja i tehnologije, ali granice vlastitog organizma. Druga vrsta letenja je rezervirana samo za najspremnije pojedince, jer takva vrsta letenja ostavlja jako ozbiljne posljedice koje većina ljudi ne može podnijeti. A sve upućuje na to da neki piloti već duže vremena ne lete na ovakvim letećim strojevima, nego na nečemu puno egzotičnijem, čemu smo se nedavno, i to službeno, jako približili. Zanima li vas kako je to letjeti u letjelicama koje koriste drugačije fizikalne principe od konvencionalne avijacije? I da, pričamo o letjelicama koje se skrivaju iza pojma NLO-i. Odgovor na to pitanje će vas iznenaditi, jer mnoge stvari su prestale biti znanstvena fantastika. Dobrodošli na Balkan UFO kanal. Prije nešto manje od 2 godine napravio sam video o Alcubierre Warp pogonu, teoretskom pogonu meksičkog teoretskog fizičara Miguela Alcubierra, čovjeka za kojeg će se i to prije nekoliko dana pokazati da je bio u pravu, te da su njegova teoretiziranja o Warp pogonu kao i Star Trek filmova bila ispravan i točan smjer razvoja današnjih tehnologija. Zatim sam u prošlih 1,5 dana napravio 3 videa u kojima sam govorio o postupnom implementiranju budućih tehnologija koje će izmijeniti ovaj svijet do neprepoznatljivosti, te kako su ove tehnologije već odavno spremne u tajnim vojnim laboratorijima, te se postupno realiziraju, nazovimo to, civilnom svijetu, da naravno ne dođe do nekakvog tehnološkog šoka, te da sve izgleda kao jedan spontan i prirodan razvoj. Ali kao što je jedan gledatelj napisao u nedavnom videu, o čemu ja i sam često govorim na ovom kanalu, do nedavno smo sjahali s konja koji su nas služili tisućama godina da bi u manje od 100 godina cijepali atome, radili tranzistore, stvorili elektrodigitalni svijet i otisnuli se u sam svemir, a od nedavno pokusno zauzdali energiju samog sunca. Od prije nekoliko mjeseci stvorili prvi pravi Warp balon. Što se to promijenilo od mog zadnjeg videa ovakve vrste? Dogodilo se 2 ogromne stvari. Uspješno smo, i to u prvom pokusnom testu, zauzdali energiju samog sunca. Nuklearna fuzija, to je proces koji se odvija na samim zvijezdama, je uspješno testiran u Jet laboratoriju u Velikoj Britaniji kada su znanstvenici u periodu od nekoliko sekundi iz 2 forme vodika uspjeli izvući do tad nezamislive količine energije, i to u jednom kraćem i tesnom vremenskom periodu. I plazmu iz tog reaktora upravo gledate u ovom videu. Energija vodika koja je izvučena na ovakav način, koji se pokušava reproducirati u postupcima i uvjetima koji se prirodno pojavljuju na suncu, predstavlja ultimativni izvor neiscrpne i čiste energije koja je energija budućnosti. I ovakvi reaktori će u budućnosti napajati čitav planet. I ovo je zaista naša budućnost i tehnologija koja će se postupno implementirati. Jer ne možete preko noći prestati koristiti naftu, ugljen, ali i klasične nuklearne elektrane. Taj svijet u kojem živite danas došao je svom kraju i krenuo je polako, a zatim sve brže i brže umirati. I s vremenom će se zamijeniti s ovakvim stvarima.
To je samo jedan od razloga zašto gorivo tako skupo plaćate, a plaćat ćete ga još i više dok ne dođe do konačnog kraha svega. Ali nećemo previše o tome jer to je tema za neke druge kanale. Znači, smjer u kojem smo se trebali početi kretati još prije 100 godina, na vaša vrata stiže danas. I to nezaustavljivom brzinom. Ovaj test reaktora u Velikoj Britaniji se dogodio prije samo nekoliko mjeseci. U narednim mjesecima i godinama očekujte sve više i više ovakvih stvari. A najnovija i revolucionarna stvar koja se dogodila krajem prošle godine, koja je svijet znanstvene fantastike pretvorila u stvarnost, nedavno je ponovno potvrđena. Po meni osobno, ova vijest i događaj u rangu otkrića baruta, otkrića atoma i drugih elemenata koji su promijenili čovječanstvo. O čemu je točno riječ? Riječ je o ovome. Možda vam ova jednostavna fotografija ne izgleda nešto posebno, ali upravo gledate prvi i mikroskopski var balon. U nedavnom znanstvenom radu objavljenom u Europskom časopisu za fiziku, tim inženjera na čelu sa bivšim i nasljednim znanstvenikom Haroldom Whiteom stvorio je uvjete za stvaranje sićušnog var balona u laboratorijskim uvjetima. Do ovog otkrića tvrde da su došli potpuno slučajno i to proučavajući takozvani Casimir efekt. Efekt koji je dobio naziv po nizozemskom fizičaru Hendriku Casimiru koji je predvidio postojanje do tad nepoznate sile, to u fluktuaciji magnetnih polja. Sila koja je u međuvremenu i eksperimentalno dokazana. Da ne ulazimo previše u kvantnu fiziku i mehaniku, za obične laike ova sila stoji iza takozvane energije nulte točke vakuma. Znači energije samog vakuma svemira i naizgled praznog prostora oko nas. Zašto pak drugi znanstvenici tvrde da je takva energija i izvor energije samih NLO-a, to jest letjelica koje naizgled krše poznate zakone fizike. Ovaj prvi mali mikro, to jest nano var balon, predstavlja službeno otkriće koje ide u tom smjeru i eksperimentalno dokazuje teorije Miguela Alcubierra. Najkraće moguće rečeno i za više detalja pogledajte ovaj video. Ovaj za sad mikrovar balon generira negativnu vakuum energiju koja bi u većem omjeru i većoj skali, kada bi ovakav balon generirala sama letjelica, stvarao efekt koji bi doveo do takozvanog izvijanja prostora gdje bi laički rečeno sama letjelica surfala na ovom distorzijskom valu koji bi naravno omogućavao njezino kretanje. Ovo je teorija Star Trek filmova i serija i ovo je teorija iz znanstvene fantastike u kojoj su dugo vremena znanstvenici samo maštali i ludo teoretizirali. Ovo je glavna znanstvena teorija koja pokušava objasniti svojstva letjelica koju zovemo NLO-i. I odnedavno je, barem na mikroskali, postala stvarnost. I ovo je ekvivalent paljenju šibice i njezinom izgaranju. To kada usporedimo sa izgaranjem recimo u motoru sa unutrašnjim izgaranjem. Dug je put od ovog nanobalona do praktične primjene, ali temelji su konačno postavljeni. E sad, mislite li da je ovo slučajnost i spontan razvoj događaja ili plansko predstavljanje tehnologije koju već imaju i koju već koriste? Jer ovaj mikrovar balon nisu otkrili neki no-name znanstvenici u svom laboratoriju iz Južne Koreje recimo, nego ekipa inženjera i znanstvenika iz Limitless Space instituta iz Houstona, kako oni sami za sebe kažu. Oni su pioniri istraživanja tehnologije koja će omogućiti međuzvijezdana putovanja. Znate li tko financira njihova znanstvena istraživanja za javnost? Njihova istraživanja financira DARPA, to jest Agencija za obranu i napredne istraživačke projekte i tehnologije koje potencijalno ima iskoristivost u vojnoj industriji. Znači svi tajni skriveni vojni projekti koji se razvijaju daleko od očiju javnosti prije nego u konačnici budu predstavljeni javnosti. Ova ekipa ima prste u tome. Ako netko ima prste u egzotičnim propulzijama koje omogućavaju karakteristike koje imaju NLO-i, ova ekipa je jedna od njih. I usko su vezani za ovaj istraživački projekt koji na kraju rezultirao i sa Star Trek realnošću i prvim var balonom. Vi možete reći da oni samo financiraju civilna istraživanja u ime znanosti, a možete poput nekih ljudi reći i ovo. Da oni već imaju razvijene takve tehnologije koje zatim postupno i globalno implementiraju ostatak svijeta i to u obliku raznih novih i revolucionarnih tehnologija. Jer vi ne možete iz vedra neba odmah ljudima pokazati ovaj var balončić i osnove tehnologije za revolucionarno putovanje u svemir recimo. Preskačete koji korak. To se ne radi tako. Prvo ćete ukazati na NLO-e. Vidi ih. Stvarni su i lete na nezamislive načine. Ne znamo što je to, ali vidi ih. I Pentagon ih zatim službeno prizna, što apsolutno na izgled nema nikakve logike.
To ćete napraviti isključivo da ljudima usadite ideju o nečemu egzotičnom što postoji i što leti nebom. Naravno da i nećete reći što su te letjelice, odakle su došle, jer bi sami sebi pucali u nogu. To će doći kasnije. Zatim ćete recimo, i ovo isto mali primjer, stvoriti ogranak američke vojske koji ćete nazvati svemirska vojska. Svemirski marinci kojima ćete na rame staviti insigniju gotovo jednako oznakama iz Star Trek flote. I ne, ovo nije šala iz Afrikancija, jer odavno smo prešli ovaj prag čuđenja i prag zafrkancije. A zatim ćete u javnosti predstaviti nove teorije i nova znanstvena otkrića za koja vi itekako već dobro znate. Ali morate postaviti temelje za buduće pokazivanje vašeg letnog arsenala na kojem već letite. Taj temelj i jedna od kockica ove strukture je nedavno postavljena i zove se VAR balon. I evo samo za sad jedan mali primjer, nešto o čemu ću jednom puno opširnije. I sama teleportacija. Još jedna znanstvena fantastika je također postala stvarnost, doduše na jednom mikroatomskom nivou, ali izašla iz okvira znanstveno-fantastičnih teorija. A današnji recimo 3D printeri koji su postali mainstream će vam jednog dana postati replikatori. Sve stvari iz Star Trek filmova. Budite apsolutno sigurni u to. I kada dođe vrijeme za to, a taj trenutak je sve bliže i bliže, predstavit će se široj javnosti i tehnologija koju već imaju. Tehnologija koju već koriste već nekoliko desetljeća i gotovo nitko, ama baš nitko se neće čuditi. Jer do tog trenutka razvoj samih događaja će djelovati sasvim prirodno i spontano. A znate li kako zapravo izgleda prirodan razvoj? Prije više od 1000 godina u Kini su nastali prvi projektili koje mi danas nazivamo raketama. Jedni od prvih raketnih bacača dolaze iz Kine. Rakete koje su koristili kao oružje, ali i za zabavu poput vatrometa. Treba će nešto manje od 1000 godina da se takve primitivne rakete, to na kruta goriva, razviju nešto što ne predstavlja uništenje i destrukciju, jer to je naša civilizacijska narav. Destrukcija uvijek je zasjenjivala kreaciju. Gotovo 1000 godina će proći prije nego se ta tehnologija iskoristi za nešto puno više za čovječanstvo. Jer principi prvih primitivnih raketa na kruta goriva su potpuno jednaki raketama koje lete u svemir. I ove rakete nisu revolucija, nego evolucija koja je imala svoj prirodni razvoj star gotovo 1000 godina, od kojih se u 99% slučajeva koristila prvenstveno kao oružje. I ovako izgleda jedan prirodan razvoj bića koji sebe naziva čovjek. 1000 godina od ovoga do danas još uvijek ovoga. A zatim u 100 godina stelarni i rapidni razvoj kao da je netko ili nešto zavezalo ovakvu raketu čovječanstvu na leđa. Gdje smo u 100 godina sišli s konja, a pola planete još uvijek nije sišlo sa figurativno rečeno konje, gdje smo postavili temelje i prvi VAR balon za međuzvijezdana putovanja. Potpuno nevjerojatno. Smatrate li da je to jedan prirodan razvoj čovječanstva? Jer tako vam ga se predstavlja. Mic po mic, sve dok jednog dana koji će doći jako brzo, ne bude u nekom hangaru predstavljena ovakva letjelica. Neki među vama će vikati, pa čekaj malo, to su oni isti leteći diskovi, to su NLO-i koji su letjeli godinama nebom o kojima govori Balkan UFO kanal, ali nikoga osim nekih među vama neće biti briga. Jer to će biti samo još jedan prirodan slijed događaja gdje će malobrojni postavljati prava pitanja. Pitanja poput ovoga. Odakle vam takva tehnologija? Sami ste je razvili. Takva pitanja će biti malobrojna. I nedavno sam gledao jako zanimljiv intervju Timothy Gooda, britanskog autora UFO istraživača koji je dao nekoliko jako zanimljivih izjava iz svojih izvora gdje potvrđuje ono što već dugo vremena znaju mnogi ljudi. Američka vojska, ali države poput Rusije i Kine imaju svojim arsenalima, ovisi u kakvim količinama, egzotične letjelice na kojima lete već više desetljeća. Pod letove mislim i letove u sam svemir i duboki svemir. Sve drugo je geostrateška igranka za transformiranje ovog svijeta novim i revolucionarnim tehnologijama koje možete gledati danas. I na samo pitanje kako je letjeti u takvim letjelicama, jer ovaj čovjek tvrdi da ima izvore koji su mu govorili o takvim stvarima. Piloti koji lete na ovakvim letjelicama kažu da je sam let dosadan. Da takav let ne pruža uzbuđenje poput leta na konvencionalnim letjelicama poput vojnih mlažnjaka, pri čemu na pilota djeluju za civile nezamislive sile, koje se eventualno u manjem postotku mogu malo dočarati vožnjom na nekoj ludoj spravi u lunaparku. Let u ovakvim letjelicama koje itekako imaju, koji su itekako stvarne, koji koriste ovakve principe koji su vam za sad sramežljivo predstavljene.
ne pružaju takva uzbuđenja jer na ovakve letjelice poznate sile iz fizike jednostavno ne djeluju. Zapamtite da sve što se događalo, sve što se sad događa i sve što će se dogoditi, a nešto smo i predvidjeli na ovom kanalu, spada u veliki plan koji ne uključuje pojavljivanje ovakve ekipe. Ta ekipa će doći tek kad ovaj svijet se u potpunosti transformira, a na vama je da sami procijenite da li je ova transformacija prirodan razvoj događaja ili isplanirani put. Ako je isplaniran, pitanje je od koga je isplaniran. A do nekog novog i spontanog, to jest slučajnog otkrića, imam neki osjećaj da neće trebati dugo čekati na neki novi video ovakvog tipa. Jer stvari iz rubrike vjerovali ili ne, svakim danom sve više i više postaju naša stvarnost. Jer vi ste na Balkan UFO kanalu, mjestu gdje istina ponekad zvuči čudnije od fikcije. Vidimo se uskoro opet. Lijep pozdrav!